poručujem da smo otvoreni za razgovore sa sindikatima, do tih razgovora za sada nije došlo. Mi isto tako u nekom tehničko-operativnom smislu i proračunskom našem okviru razmišljamo na koji način i koji dio mjera praktički implementirati odmah, odnosno da one budu već u 9. i 10. mjesecu dio toga isplaćen, a kada ćemo morati ići za rebalansom proračuna i koji dio mjera ćemo morati prebaciti u taj dio koji će uslijediti nakon rebalansa proračuna. Znam da su također i građani nestrpljivi, to nam je isto tako svima jasno, međutim, tu je ta jedna nezahvalna pozicija možda i naša, a to je da prioritiziramo te zahtjeve i da budemo svjesni činjenice da ako imamo osobe koje su ugrožene, koje primaju, ne znam, minimalnu zajamčenu naknadu ili umirovljenike sa vrlo, vrlo niskim mirovinama, da onda ipak postoje određeni prioriteti i da će se određeni dio građana ipak morati strpiti neko vrijeme, ne predugo, i nije da otežemo sa tim pregovorima kako bi trošak za državu bio što manji, nego je samo pitanje jedne, rekao bih, više tehničke prirode, ali uvažavajući sve okolnosti, odnosno mogućnosti koje su nam na raspolaganju. I ono što mogu svi biti sigurni, da država u ovoj krizi neće profitirati, to mogu svi biti sigurni 100%. Dakle, ako nam ostane određeni dio sredstava zbog nekakvih izvanrednih, kako to i vi mediji znate najaviti, onako prihoda, poreznih prije svega, pa onda i ostalih, mi ćemo taj iznos sredstava preraspodijeliti na vrijeme, odnosno uputit ćemo taj iznos prema skupinama koji su najugroženiji. Dakle, ako smatrate da na neki način otežemo sa određenim odlukama kako bi što više uštedili za proračun, to nije točno. Dakle, nećemo uštedjeti ništa. Jel, dakle, sva sredstva koja eventualno budu ekstra prikupljena će biti raspodijeljena, ali ćemo naravno utvrditi određene prioritete i načine na kojim ćemo ta sredstva raspodijeliti. Kad možemo očekivati da će krenuti te prioritetne mjere za najugroženije skupine, dok stigli u tom kalibru? Stigli smo praktički do kraja, pitanje je sad samo iznosa, načina isplate, dakle intenziteta tih mjera. Razgovaramo o tome da li isplatiti to odjednom ili možda u više navrata, odnosno u više rata, dakle to su te nekakve, kad kažemo, fine kalibracije. Na to prije svega mislim, nije nekakva floskula da dobivamo ponovno na vremenu, znamo otprilike koje će to biti skupine ljudi, međutim činjenica je da treba na jedan učinkovit način rasporediti te resurse i kroz nekako vremensko razdoblje.